Dobro večer, dragi gledaoci. Dobrodošli u naše štorijice. U podmorju, Vedran Rakić Zmaj. Na, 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 ljepota Jadrana, koraj crven, unkor živi, mudrina zjeva, rebraž boje svjetluca, jastog mrsi alge, a kovač pliva zlatan. Na, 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 na. Draško Bartolić, pjesma Upozorenje milosti. Ej, čovječe u grijeh pali, iz Edenskog vrta protjerani, zbog tebe je jedan čovjek s neba sišao, kako bi tvoje grijehe izbrisao. Sišao je kako bi mu se ti mogao obratiti i u njegovu blizinu vratiti. No ti si to odbio i kao razbojnika si ga ubio. Međutim, on je uskrsnuo, živi i dalje poruku milosti ti šalje. Meni obrati se i svoje kući vrati se. Pismo je za Saru Beršić. Draga Sara, hvala ti što godinama vodiš našu emisiju Storije i vjerno pratiš što smo novoga pripremili na našim radionicama. Što sudjeluješ i gledaš našu emisiju na televiziji, Storijice, i što svakoga četvrtka dolaziš vrijedno na literarno snimati nas i naše Storije. Kiki Horvat, što za mene znače Storijice? Storijici su na televiziji svake subote. U subotu kad se probudim, veselim se Storijicama i druženju s prijateljima iz udruge. Dok čitamo svoje priče, ja sam veseo. Ja pričam o svemu. Jako se veselim svakom susretu sa Sarom i Barbom Kamermanom. Hvala Sara na svemu. I ostani takva kakva jesi, lijepa i nasmijana. Mama voli gledati Štorijice na TV Novoj i ponosna je na mene i moje prijatelje. I jako joj se sviđaju priče. Kada u ponedjeljak dođem u dnevni boravak na Verudi, prijatelji mi kažu da su me gledali na TV Novoj i da sam prava TV zvijezda. Jako se veselim nastavku Štorijica ove godine. Pozivam sve prijatelje da gledaju Štorijice. Ja sam sretan kada me gledate na TV Novoj. Vaš Kiki. Draga naša Sara Beričić, prvo najviše vam puno najveći hvala što ste što nam uvijek vi uljepšavate naš svijet vašom pojavom s nama tu. Ja i svi još uvijek u ljepšem izdanju zbog vas tu. Draga Sara, molim vas, kad nam u buduće dolazite, samo se potrudite da pritom i uvijek dođete i sa vašim najsimpatičnijim kamermanom Darijan Živković. Da i svim muškim i svim ženskim osobom ovdje bude, svima bude jednako najljepše. Jer vi uvijek samo uljepšavate naš svijet. Valentina Florentin, što za mene znači Štorijice? Emisija Štorijice znači jako puno za mene. Inače, pišem puno Štorijica. Želim da ih što više ljudi čuje. Pišem Štorijice o istarskim običajima i ljubavi. Najviše volim pisati o ljubavi i kada netko javno čita moje pjesme, osjećam se super. Volim jako biti na televiziji. Moje Štorije su već čitali na Radio Puli u emisiji 2 minute za Štorijice. Puno se zahvaljujem ekipi TV Nove koja nas snima. Za Štorijice, kad se moje priče čitaju na radiju i televiziji, jako sam sretna, jer slušaju moja mama, tata i prijatelji. Pjesma o majci, Vedran Rakić Zmaj. Majko, majko, ti si najbolja, zahvaljujući tebi ja živim i veselim se radostima života. Da nema tvoje ljubavi poklonjene meni, osjećao bi se da mi nešto fali. Bez tebe, bez tvoje ljubavi, brige i dobrote i mudrosti, ja bih bio ko posjećano stablo koje je iz zemlje rasto prije nego što je bilo odcijepano. Kad sam bio mali, ti si me štitila i brinula o meni kad otac nije mogao. I kako sam rastao, tako se sve mijenjalo. Naša uloga se mijenja kako postajem sve stariji ja. Kako si ti brinula o meni, tako i ja sad moram brinuti i o tebi, jer ti si mi najbolja. Volim te, majko, o, moja majko, i hvala ti, tvoj sin. Hvala vam što ste bili s nama, vidimo se sljedeći put.